Srdačan pozdrav iz studija Druga Sat televizije. Evo još jedne prilike da se družite sa nama, naravno prilikom nedeljnog ručka u vašoj već omiljenoj emisiji na koju ste navikli. Naime, radi se o emisiji Pravoslavlje danas. Uvek imam priliku i čast i zadovoljstvo da imam uvažene goste u ovoj emisiji, pa tako i ovaj put. Ovom prilikom sa nama je otac Antonije Davidović. Oče Antonije, pomaže Bog i dobro nam došli. I naravno moj drugi gost, autor knjige Otkrovenje Njegoševo, viđenje tajni onoga svijeta, evo vidite je ovdje, a možete je naručiti i na brojeve telefona koje ćete povremeno vidjeti na vašim ekranima, koja je u stvari bila i okidaš, ako mogu tako da se izrazim, za pokretanje i iniciranje jedne ovakve emisije o pravoslavlju. Pa dobrodošli i budite naravno uz nas. Kao što sam već rekao, moji gosti za danas su otac Antonije Davidović i gospodin Stojan Mandić. Nadamo se da će uskoro biti i on otac, pa ćemo i njega moći tako da oslovljavamo. Pa da predstavimo prvog gosta koji sedi sa moje desne strane, to je otac Antonije Davidović, koji je monah. Na današnji dan upravo i snimamo tu emisiju. Oče Davidoviću, koliko godina punite kao monah? 15 godina. 15 punih, 15 godina je otac Davidović monah. Inače, rođen je Valjevac, prve 3 godine bio je u manastiru Tronoša, a kada se starac Antonije upokojio, prešao je kod vladike Artemija. Posljednjih 7 godina živeo je po blagoslovu u Manasinskoj isposnici u šumi. A odatle je sišao kada su ujavili da će vladika Artemije biti privremeno sklonjen sa čela eparhije i tako dalje i tako dalje. Uglavnom, to je u najkraćim crtama biografija mog uvaženog gosta. Što se tiče drugog gosta, gospodina Stojana Mandića, o njemu ste već dovoljno saznali. Pa evo da krenemo redom, da ne gubimo dragoceno vreme. Oče Antonije, moram vas pitati o nekim temama o kojima baš nije možda prijatno razgovarati, ali verujem da će biti interesantno za naše gledalce i da ćete i vi naći u tome zadovoljstvo da pojasnite nešto, jer vesti koje dobijamo preko medija, a ne u ovako direktnom kontaktu kao što je ovaj, su različito interpretirane, odnosno na različite načine su nam servirane. Pa evo imamo informacija da se dešavaju neki protesti u Srpskoj pravoslavnoj crkvi vezano za nešto što se opet u Srpskoj pravoslavnoj crkvi desilo, pa bih vas zamolio ako biste bili ljubazni da nam kažete o kakvim se protestima radi i šta je uzrokovalo te proteste. Kada su Gospoda raspinjali na krst, Gospoda Isusa Hrista, sva rulja koja je narodna masa ta je vikala raspni ga raspni jednoglasno. Iako je Gospod sve njih većinu prethodnih dana isceljivao i sva dobra i nauku svoju božansku im propovedao. I šta je Gospod pokazao prilikom raspeća? Ćutanje, smirenje i reči: Oče, oprosti im jer ne znaju šta rade. Toliko je laži danas u javnoj reči po Srbiji, da bi najlepše bilo kad bi moglo ovdje sat vremena da sedim i da ćutim, jer ovo je vreme kada đavo likuje i kada samo onome ko želi da stvarno ispita zatrpanu lažima istinu u Srbiji može da se nešto kaže. A onima koji su opušteni i hrane se onim šta im se servira, jednostavno izlišno je bilo šta pričati. Najlepše bi bilo, kažem, kad bi mogao da ćutim ovdje sat vremena i reći jedno ne progovorim. E, Oče Antonije, nismo došli da ćutimo, došli smo da pojasnimo našim gledalcima. Pa vas još jedno molim, šta je to što je uzrokovalo proteste i na koji to način? Čuli smo da postoje štrajkovi prosvetnih radnika, štrajkovi ovih radnika, štrajkovi radnika po fabrikama ovih, ali nisam čuo da li se ovo može nazvati štrajkom ili je to ipak neki protest protiv nečega što se desilo. Protiv čega je usmeren taj protest i kako se on odvija? Štrajk je daleko bilo, mislim, loš naziv. Kada vidite da monah ispred svoje rođene patrijaršije nešto protestuje, onda znajte da je dogorelo do nakata, što bi naš narod rekao. Naša pravoslavna, Srpska pravoslavna crkva je 1965. godine ušla organski u članstvo Svetskog ekumenskog, tog Svetskog savjeta crkava, i od tada nama nije dobro. Taj Svetski savjet crkava učlanjenjem i pravoslavlja u njega kao organskog člana je u stvari izdaja pravoslavlja i izdaja svetih otaca i sve nauke pravoslavlja. Jer pravoslavna crkva to je ispovedanje jedinog istinitog učenja gospodnjeg, sačuvanog jedino u pravoslavnoj veri. Pravoslavlje nije samo po sebi sabor episkopa, institucija patrijarha, episkop kao episkop, već episkop i sabor i patrijarh koji ispovedaju ono što su sveti oci jednom rastumačili s Duhom Svetim, svi jednoglasno, i to čuvanje toga. Jer istina ne podnosi nikakvo osavremenjavanje, modernizovanje, prilagođavanje ovome svetu. Istina ili je apsolutno istina, ili je, što rekao gospodin u knjizi o Njegošu, citirajući Njegoša, malo otrova, svo mleko ukvari. Znači, ili je istina, ili je vrlo lukava laž, kada je nešto približno istina. Oče Antonije, upravo govorite o ekumenizmu. Oprostite na ovoj digresiji. Među našim građanima vlada uvređeno mišljenje, odnosno ustoježeno je mišljenje, ako mogu tako da se izrazim. Postoje mnoge dobrotvorne ili humanitarne organizacije koje se zovu neke ekumenske organizacije, koje našim građanima daju određenu pomoć vezano kroz robu, kroz garderobu, kroz nešto za ishranu, kroz neke darove za decu i tako dalje. Da li je to taj ekumenizam ili je to nešto drugo? Ekumenizam je prvo duhovna bolest. Sveti Avva Justin, koga smo kanonizovali pre neki dan kao svetitelja, je ekumenizam nazvao skup svih jeretika, sve jeresi. Znači, skup svih onih koje su naši svetitelji, od svetoga Nikole preko svetog Vasilija Velikog, Jovana Zlatousta, koji su nam uokvirili veru dogmatima, znači tu istinu Božiju ogradili svetim dogmatima. Znači, svi oni su u određenom momentu, znači ti duhovni velikani, ti koji su plakali za propašću mnogih, pokazivali najveću ljubav, ali u momentu kada više nije moglo sačuvati pravoslavnu istinu od drugih tih sektaša, jeretika i ostalih koji su pokušavali otkinuti sebi deo pravoslavnog naroda, oni su morali njih staviti pod anatemu, jer oni nisu prokletstvo, jer oni, da bi se istina sačuvala, moralo se ograničiti istina od laži. A ekumenizam je upravo prodor politike u stvari crkve. Da mi diplomatski učlanjujemo se među one koji su prokleti od svetih otaca i radi nekoga taktičkoga, metodičkoga propovedanja i ujedinjavanja koje iz godine u godinu uopšte nestaje. Da oni hoće da stanu u tim nastojanjima, neće. Kad bi stali, ne dao Gospod Bog, niko se od nas ne bi, odmah bi svi radosno prihvatili da se raziđemo i da odemo svaku svoj manastir, svaku svoju isposnicu da se molimo Bogu. Ali nažalost, episkop i patrijarh koji propoveda ekumenizam, što je totalno, bukvalno, znači nepravoslavno učenje, ti ako si hrišćanin i živiš, recimo ja gledam sebe kao jedinku, kao člana Srpske pravoslavne crkve, ja jednostavno osjećam strahovitu odgovornost zbog toga što toga moga episkopa koji propoveda lažnu veru u ime moje i u ime svakoga hrišćanina ne demantujem. I pošto je nemoguće, vrlo teško izaći negde na mediji neki nešto danas u Srbiji ispovediti, onda jedino ostaje da monah stane na ulicu i da protestuje ispred patrijaršije, jer ekumenizam je upravo doveo i do ovoga smenjivanja Artemija, jer se Artemije isključivo smenjuje zbog dolaska pape u Srbiju 2013. I razbija se celo monaštvo njegovo koje se skupilo oko vladike Artemija zbog tog dolaska pape, jer smo mi njima opasni kad smo na skupu, na jednom gruntu. Tako da... To sam upravo htio da vas pitam. Naime, na svi mediji su objavili vest da je vladika Raško-Prizrenski njegovo preosveštenstvo Artemije penzionisan. Da li vladika po svojoj funkciji i po svom položaju u Srpskoj pravoslavnoj crkvi može da bude penzionisan i da li može da dobije, da se izrazim narodnim jezikom, otkaz? Naravno da može da se povuče, ali u tom slučaju to čini sopstvenom voljom ili zdravstvenih razloga ili nekih drugih. A da li postoji mogućnost da se penzioniše ili da dobije otkaz? Ili je to doživotna funkcija i počast izvani? Da vam kažem, penzionisanje po kanonima pravoslavne crkve postoji samo iz dva razloga. Ukoliko episkop sam izrazi želju da bi... Dakle, dobrovoljno. Dobrovoljno i pod dva, da ukoliko je dokazano fizički nemoćan. U ovom slučaju niti je jedno, niti je drugo i dovodi do nekakvih glasanja u Saboru, znači Sabor Srpske pravoslavne crkve, koji je 60. godina pod uticajem komunista izbacio iz sabornosti. Crkva je javna, uvek bila i saborno telo i tu je se i narod pobožan, naravno ne svakakav narod koji ne veruje, već pobožan narod je učestvovao živo u životu crkve, tako da su do 60. godina 19. vekova crkveno-narodni sabori kao glavna zakonodavna tela crkve. Skupljali su se jednom godišnje i na njih je dolazio svaki episkop iz svoje eparhije vodeći sa sobom najviše pobožnih svojih sveštenika i pobožnog naroda. I pod pritiskom komunista se odstranjuju sveštenici i narodi sabora, zatvaraju se samo episkopi sami, onda ti episkopi komunisti forsiraju vlast Svetoga sinoda, znači četvorice, petorice episkopa koji su stalno isti i pokušavaju da preko te četvorice, petorice imaju više uticaja na crkvu. Onda kada se u crkvi komunizam promenio nekakvim demokratijama i ovim, samo su preuzimane te strukture vlasti i delovanja na crkvu. Da li se iz ovoga što ste vi sada rekli našim gledalcima može izvući zaključak da je situacija u crkvenoj hijerarhiji i crkvenim strukturama maltene, ovo nije baš pravi izraz, ali gotovo identična kao i u politici, da je to samo jedna vrteška, pa bukvalno ti zvaničnici počev od episkopa Bačkog Irineja koji pokušavaju bukvalno uvesti duh politički u crkvu su i doveli do toga da tamo ima neko glasanje, tamo ima nešto totalno strano pravoslavlje. Svaki episkop je pročitao sve knjige svetih otaca, svaki je dao zavet. I nemoguće je da se neka, meni je nerazumljivo, da sabor može da donosi neku odluku glasanja. Znači, to je strano pravoslavlje. Pošto svi znamo koje smo vere. Znači, automatski ili je odluka jednoglasna, jer tamo su totalno jasne sve stavke i kanona i svaku pouku svetih otaca, svi oni znaju. Znači, ili je jednoglasna, ili je tu jedna grupa pravoslavna, a druga teži ka nečem drugom. Hoću da vas pitam, kako biste mogli doći do zaključka da je odluka jednoglasna ili da je možda bio neko protiv ukoliko to glasanje izostane? Ukoliko to glasanje koje ste pomenuli da nije pravoslavno izostane? Ne kažem ja da ne glasaju, nego se zaprepašćujem činjenicom da ima neko nešto protiv. To je neverovatno. Nisam nas razumeo. Evo, još jedno pitanje ću da vam postavim. I čim ima nešto protiv, znači to svedoči da tu nešto nije u redu. Znači da je jedna grupa sigurno u pravu, a druga je pod uticajem nekih. Evo, još jedno pitanje ću da vam postavim, pa ćemo onda postaviti pitanje i našem drugom gostu, gospodinu Mandiću, da ne bude zapostavljen. Naravno, nikada nije zapostavljen, ali uvek nekako nastojimo sveštenom licu koje retko, možda jednom za vreme trajanja ovog serijala imamo prilike da vidimo, pa malo više pažnje posvetimo. Oče, da vas pitam, u intervju koji je objavljen 3.3. simboličan datum 03.03.2010 objavljen u Nedeljnom telegrafu, između ostalog stoji, piše o vama: zbog drskog ponašanja i vređanja patrijarha, kako stoji u saopštenju, i zbog stvaranja pometnje u crkvi, Sveti arhijerejski sinod je u aprilu 2003. a potom i na saboru 21. maja 2003. tražio od vladike Artemija da vas izvede pred crkveni sud i liši monaškog čina, ali vladika ovu odluku nije izvršio. Ovaj zahtev ponavljen i na saboru 2006. i prošle godine. O čemu se ovdje radi? Da vam kažem, meni se sudi zbog dolaska pape u Srbiju. Znači, dobio sam optužnicu na 10 strana kao da sam haški osuđenik, a ne, suština je u tome. Znači, optužnica je tako zlurado skrojena da se nabraja, znači, 1000 nekih sitnih navodnih prestupa nijedan konkretan i uopšte se ne postavlja pitanje zašto sam ja i gde sam se uputio da nešto uradim. Nego se izbjegava uopšte povode da se kaže u cijeloj toj optužnici i navode se samo, traži se izlaz na koji način da me raščine. E sada, pošto ja nemam čin, a oni mene raščinjavaju i pošto je monaštvo zaveti direktno Gospodu Bogu, i što nas je Gospod sve prizvao u manastir, znači nisam ja jeromonak da oni mene raščinjavaju, i to razmonešenje ne postoji u pravoslavlju. Znači, nije sanjao nijedan sveti otac da će to možda nekad... Oni to znaju, čemu onda nastojanje za tako? E sada, njima je samo važno da medijski to poklope i da im se Srbija smiri pred 2013. godinu da bi im došao papa kako su planirali. U miru, čak je i patrijarh koji je već u nekoliko navoda njegova svetost pozvao papu, zatražio na ovom sadašnjem saboru da ipak on ostane još uvek administrator, verovatno Niške eparhije, jer će se u Nišu dešavati proslava 1700 godina prekida gonjenja hrišćana i hoće da bude administrator i da taj koji bude, da slučajno tu ne dođe neki episkop koji će praviti tu neke probleme ili proteste i onda, znači jednostavno zbog toga što sam ja 2003. godine kada je Jovan Pavle II hteo pošto potao onako bolestan da dođe u Srbiju, a pošto je Božja promisao bila da rimski jeretički episkop koji se zove papa nije 1000 godina bio u Srbiji i pošto smo mi imamo preterano papoljubive episkope, mi se strašno bojimo da će on da dolazi mnogo često ako jednom prođe. U Grčkoj, kada je dolazio u Grčku, on je odmah sa aerodroma klekao da ljubi navodno. To su veliki glumci i državnici. Oni sa verom nemaju mnogo veze. Znači, krenuo je odmah iz aviona kako je silazio da ljubi grčku zemlju, navodno svetu, jer nije bio davno. Onda su ga grčki episkopi odmah uhvatili i podigli ga i rekli mu dobit ćeš ti kućicu sa baštom pa ljubi tamo zemlju koliko hoćeš, ali sada ovdje javno to ne možeš da radiš. I druga stvar, u Grčkoj ga je zvala grčka država, nije grčka crkva. A kod nas upravo pokušavaju da u ime svih nas, bez obzira bio to njegova svetost, dozovu rimskog, da kažem, jeretika koji je pod proklestvom svetih otaca zato što je izmenio veru i predstavlja se kao pravoslavni, kao pravoverujući. Znači nije godinama i vekovima želeo da se pokaje i onda je stavljen pod anatemu kao vođa jedne velike sekte u međuvremenu. I sada oni njega dovode ovde, a znajući koliko imamo tih papoljubivih episkopa, da, jednostavno, ne da bi mu pustili da ciljeva zemlju, nego bi klečali sa njim, posle bi dolazio vrlo često u Srbiju, a zna se koliko katolička crkva pokušava da pokatoliči ove krajeve i onda... To je pitanje, kada bi bio živ sad sveti kralj Milutin, on bi rekao ili da svi postradamo, ali da on ne dođe ovamo ili... Hvala, oče Antonije. Pitaću vas za papu nakon što postavim jedno pitanje i mom drugom uvaženom gostu, gospodinu Stojanu Mandiću. Gospodine Mandiću, mislim da imam neku obavezu, da i vi imate obavezu, i ja isto tako, da za naše gledalce kažete ima li nešto novo u borbi za kanonizaciju vladike Njegoša i kako napreduje taj posao? Dokle se stiglo na tom putu? Ima li nešto što bi bilo zanimljivo za gledalce u tom pravcu? A koliko ja znam ima, bolje vi to da otkrijete. Pa evo, ne da ima, nego ima na pretek, ima više nego treba i dobroga i lošega. Jer Gospod Hristos je rekao za svoje apostole i sve svoje sljedbenike da će biti proganjani, jer da ste od svijeta, svijet na vas ne bi mrzio, ali pošto sam vas ja izabrao od svijeta, niste svjetski, znači niste đavolji i morate biti u sukobu, dakle, nositi ovaj krst, nositi ovo breme, a nemati problema, značilo bi da niti nosim krst, ni ja, ni sva bratija koja je sa mnom u pokretu za kanonizaciju Njegoša, čućemo kasnije kad dobijemo priliku. Tako da Njegoš baš i kaže, udar nađe iskru u kamenu, bez njega bi ukamo čajala. Pa dalje, baš o stradanju neminovnom koji su sljedbenici, svi revnostnici za Hrista Boga, kaže stradanje je krsta dobrodjetelj. Zamislite onoga koji je u stanju sa 3 riječi da kaže vaskoliko biblijsko učenje, stradanje je krsta dobrodjetelj. To su tri riječi koje da ništa drugo Sveti otac Vladika Njegoš nije napisao. Otac Jojil mu je često ponavlja, pa je dosta da bude kanonizovan kao svetitelj, a nama nije ni cilj da Njegoš bude kanonizovan komunističkim načinom na papiru da se broj reda radi. Ja moram da kažem da smo mi, otac Jojil i otac Žarko i ja i svi koji smo se trudili za ortodoksno pravoslavlje, godinama već prigovarali crkvenim vlastima kako stoji nekanonizovan sveti Avva Justin Ćelijski, za koga otac Jojil rekao: ja sam, kaže, bio na grobu Gospodnjem, pa sam bio, kaže, u Ćelijama na grobu Avinom. Kaže, samo neka ga otkopaju, vidjet će. Znate šta je time htio reći? Miris blagouhani koji je osjetio na grobu Gospodnjem u Jerusalimu, isti, odnosno podoban miris osjetio je na grobu Avinom. Otac Jojil je veliki duhovnik i prozorljivac i kaže, dovoljno da ga otkopaju. Međutim, ja sam bio i na blagovijesti pretpošle godine kad su sestre tamo nam objašnjavale i pokazivale prstom jednoga koji je prošle godine, kao na godinu dana prije, u kolicima došao na Avin grob. To je samo jedan od stotine slučajeva gdje na Avinom grobu se isceljenje događalo, gdje se događala takva čudesa. Uostalom, on je života na zemlji vršio čudesa, ne on, nego njegovim molitama upodobljenim, koji on se upodobio Gospodu. Gospod Hristos i Sveta Trojica izvršili su čudesa nebrojena, kao što i sveti Vasilije, ne lično on, nego kroz njega visoko upodobljenog Gospodu dešavaju se čudesa. Dakle, hoću da kažem da ima veoma lijepih stvari u bitki za kanonizaciju Vladika i Njegoša, a evo ima i smutnji i smetnji bez kojih ne može, jer kada bi, ja bi se veoma ružno osjećao kad u ovom nošenju krsta, u ovom životu ne bi imao problema. Jer ko nema problema ovdje, a smatra sebe da revnije za Hrista Boga, odmah potom mora spoznati da nije Hristov i da se dobro stavi prst na čelo, da se zamisli šta on radi, kako radi, da li dobro radi. Pošto je Gospod dao i mene nije poštedio od iskušenja i problema, ja s te strane znam da radim dobro. A što se tiče vijesti koje pisao sam u pismu, i naći će čitaoci koji već nisu, u knjizi na koga je naslovljeno, gdje piše da ovaj pokret na Znanjevi više niko i nikada zaustaviti neće. Može zaustaviti Stojana Nedostojnog i svegrešnog, može, ali neće moći zaustaviti zahtjev, neće moći knjigu, ovo dijelo, uništiti, jer ne postoje sve vatre ovoga svijeta koje će moći pokret koji je u narodu već dobio zamaha, čućemo kasnije. Evo da završim ovo odgovor na ovo prvo pitanje. Niti ovo dijelo pravoslavno, čiji je temeljni podnaslov bitka za sveto pravoslavlje, u kome ja, pored hiljade drugih primjera, navodim, pošto je otac Antonije divno pričao o ovoj borbi za čistotu pravoslavlja, pa da samo podsjetim na Njegošev onaj susret i odnos sa papom pred njegovim nosom u Rimu, kada nije htio da siđe sa karuca, nego je rekao, kad su svi stali mirno, vajstinu Božiju neka mu silazi koji je do sad silazio, a vladika crnogorski vajstinu neće, ja neću sramotiti ono malo moga crnogorskog naroda. Apsolutno. Slažem se s vama. Poštovani gledalci, moj uvaženi gost, gospodin Stojan Mandić, upotrebio jednu reč koju smo već tumačili. Rekao je: ja, nedostojni Stojan. Ta reč nedostojni Stojan ne znači ništa ružno, to samo znači u pravoslavnom žargonu i u pravoslavnom rečniku odan, podan i nedostojan svevišnjeg. Svjestan svojih grehova. Svjestan svojih grehova. Da neko ne misli da ima bezgrešni na zemlji se Hrista Boga. Evo, ostaćemo i dalje kod ovog gosta. Ovo, dragi gledalci, što vidite je proglas svom hristoljubivom rodu srpskom. Srpski nacionalni savjet, Srpski kulturni centar Patrijarh Varnava organizuje promociju knjige o kojoj sam govorio i koja se nalazi ovdje pred vama. Otkrovenje Njegoševo, viđenje tajni onog svijeta. Dogmatika i apologija Lovćenskog proroka. Bitka za sveto pravoslavlje, autora mog uvaženog gosta Stojana Mandića. Ovom prilikom govorit će arhimandrit otac Jojil, čiji ćemo prilog imati prilike da vidimo u ovoj emisiji, odnosno jednu od njegovih beseda koje ja mogu nazvati biserima. Tu će govoriti i protoerej doktor Žarko Gabrijevović, koga smo imali čast da ugostimo u jednoj od naših emisija. Kum ovog dela Milan Martinović i naravno autor Stojan Mandić. Ovo dešavanje zbiće se u sredu 19. maja 2010. godine u 19 časova u sali gimnazije Tanasije Pejatović u Pljevljima. Svi ste pozvani, naravno ko želi i ko hoće da čuje i nauči nešto o pravoslavlju, da se prosvetli, neka dođe. Upravo ste to imali prilike i još uvijek imate prilike da vidite kako izgleda ta najava. Dakle, 19. maja u Pljevljima u gimnaziji, koja beše gimnazija Stojane, Tanasije Pejatović. Eto, toliko o tome. Oče Antonije, da vas pitam, malo pre ste pomenuli, nešto ste pričali, ne nešto, nego pričali ste o dolasku pape 2013. godine, naravno treba da se desi ta poseta, pa ste u kontekstu vašeg govora o tome rekli da papa nije bio u Srbiji 1000 godina. E sada ja moram da vas pitam, a pitam vas iz sopstvene radoznalosti, ja verujem da to interesuje i naše gledalce. Šta je to zlo što bi nama mogla doneti papina poseta i da li ima tu bilo šta dobro što bi ta poseta mogla da učini za nas? Da vam kažem, Sveti apostol Jovan Bogoslav kaže da ako vam neko u kuću dolazi i pravoslavno vam učenje ne donosi, ne pozdravljajte se sa njim i u kuću ga ne primajte, da se ne bi zarazili. Znači, o lukavosti Latina izlično je govoriti. Lukavi Latini, da. Druga stvar i najvažnija stvar je upravo taj ekumenistički pokret u kome su i katolici i mi, mislim, delegacijski, zato što niko, srpski narod nije dao blagoslovi Irineju episkopu Bačkom da ide tamo, ali jednostavno koriste taj delegacijski metod upravljanja crkvom, da sami biraju delegacije i sami nas predstavljaju, i pošto ne postoji, kažem, drugi način da izrazim svoju savest koja me peče, znači moram biti ispred patrijaršije svakodnevno, i to sam i pozivao kogod hoće od pobožnih hrišćana, da mirno uz pesme molitvene svakodnevno protestujemo protiv članstva Srpske pravoslavne crkve u tom ekumenskom bućkurišu religija. Jer kao što je globalizam projekat svetski ukrupnjavanja država u jednu, tako je ekumenizam paralelno s tim ukrupnjavanje svih svetskih religija u jedan svetski bućkuriš religija zajednički, u kome hoće oni da utope i naše pravoslavlje. Prema tome, svakodnevno ćemo mi, pošto je ekumenizam izvor svih ovih problema koje zatičemo, pa i dolaska pape, jer sve je u sklopu ekumenskog pokreta, stajat ćemo svaki dan od 5 do 7 uveče, znači od 17 do 19 časova, godinu, 2 ili 3, da bi srpski narod shvatio koliko je to pitanje duhovno biti ili ne biti. Jer pravoslavlje je vera koja nas je očuvala po Turcima 500 godina kad nismo imali državu. A sada pokušavaju da nam uzmu i to. Pa kako ćemo onda državu imati? Znači, ako duše svoje u njoj izgubimo, čija će onda država da bude? Tako da, jednostavno, nije problem u tome susresti se sa rimskim papom, da on sedi, episkopi naši, da on sedi sa one strane stola, mi sa ove, da se pita da li želi da se pokaje, da se vrati, da promeni učenje lažno koje su Rimljani uveli i zato su podana temom svetih otaca. Znači, hoće li i da se vidi jasno da su to dve različite vere. Ali grljenje, ljubljenje i svi ostali hollywoodski scenariji koje naši episkopi već godinama rade, gdje naš narod više shvata njih kao da su to dve veoma slične vere koje se grle i ljube, i greota je što se te vere toliko vekova nisu ujedinile. Znači, bez obzira na različita verovanja. Naš Gospod Isus Hristos i katolički Hrist nisu jedno isto. To je isti Bog. To niko danas neće da kaže, zato što svetski masoni pokušavaju da ujedine sve u jednu religiju. Nije isti Bog. Zato je Gospod i rekao u evanđelju, ko promeni makar i jednu tačku, jedno slovo evanđelja, zapretio je Gospod da će večno paziti. Zato što promjenom jedne reči u evanđelju menjate smisao jedne rečenice. Menjate smisao jednog poglavlja. Sve sa tom jednom. Menjate, to nije više isti Bog. Apsolutno, ne samo u evanđelju, nego svugde. Promenite jednu reč, promenite za poglavlje. Zato svaki čovjek na zemlji ovoj koji uzme sam svojeglavo da tumači i čita sveto evanđelje, on će napraviti, ako bude uporan, novu sektu. Ako se ne smiri pravoslavnim smirenjem, gde su i Sveti Sava, i Sveti Vasilije Ostroški, i Sveti Vasilij Veliki, i Sveti Jovan Zlatoust, Sveti Georgije, svi verovali Duhom Svetim jedno isto. I samo je taj pogled u Duhu Svetom na evanđelje jednoglasan u svemu i isti, jer je Duhom Svetim u crkvi. Crkva živi Duhom Svetim, jednim Duhom. Jedna je istina, jedan je pogled pravi na evanđelje, jedno rasuđivanje njegovo i van toga je sve manje više đavo. Ali onaj mali đavo je ista veličina kao onaj veliki, samo što je ovaj teže primetniji, pa su njega morali sveti oci da stave pod anatemu, a nigde se ne spominje toliko da su pod anatemu muslimani, jer to se vidi da je totalno kontra od pravoslavlja, ali Latine, lukave i te sektice, Jehovine svedoke, kako se sve ne zovu, razumiješ, to je sve, morali su da stave pod anatemu, ne zato što im žele neko zlo, nego da bi se sačuvala istina, a istina je neophodna za spasenje duša naših, a ne istina, verovanjem u istinu, privlačimo blagodat Božiju, pa jedino mi pravoslavni imamo svete oce koje zatrpamo u zemlju kao Njegoševa sveta desna ruka, koja je pisala sve ove knjige, kao Vasilije Ostroški, kome je najveće životno delo bilo upravo branjenje Crne Gore od pokatoličenja u to vreme. To mu je najveće delo bilo, pored onih svetih njegovih suza u pećinama i posta, ovo mu je najveće životno delo bilo i zato su to najčudotvornije moština na kugli zemaljskoj. Nijedan papa, otkako je promenio malo učenje i postalo đevolsko učenje, nije... Nema ni jedan papa da ima svete mošti, nema ni jedan, znači nema blagodati, nema dve crkve. Kada ste pomenuli, oprostite na digresiji, oče Antonije, kada ste već pomenuli mošti, pre par emisija imali smo gošću, tačno ne mogu da se setim imena, veroučiteljka je bila, Stojane, pomozite mi, ako se setite o kome se radi. Milana Ivković. Hvala. Milana veroučiteljica nam je spominjala i opisivala svoj doživljaj kada su donošene mošti jednog svetitelja ovde u jednom od beogradskih crkava i lepo je to slikovito opisala. To se osjetio miris, neki lep miris tamjana, upaljene sveće kada su te mošti donešene. Šta je to što posle toliko vremena očuva te mošti, da oni sačuvaju i taj svoj miris? Znamo naravno kada dođe do odlaska sa ove zemlje šta se dešava sa telom, ali evo mošti tih svetitelja stotinama hiljadama godina ostavljaju tu milinu i tu lepotu za sobom. Kako se to može protumačiti? Sveti oci su sluge Božije koje su podvigom, smiravanjem, molitvama, suzama, pokajanjem postali sinovi Božiji, koja je obasjala slava Božija. Ta slava Božija obasjava i dušu i telo netroležno. Znači jednostavno ta slava Božija će večno biti uz te mošti i kad se spoje sa dušom i do tog momenta dok se ne spoje sa dušom u opštem vaskrsenju. Tako da jednostavno to je izlično pričati. Pravoslavlje je jedina vera koja ne ulazi sada analitički i naučno u takve stvari, nego pravoslavlje je jedina vera Božija na svetu koja je u stvari otkrovenje Božije. Znači ono što je nama Gospod o sebi otkrio, to znamo. Što nam nije otkrio, kažemo da ne znamo. A sve ostale religije, manje više đavoljske, tvrde da sve znaju. Oni se nisu zaustavljali smirenjem na granici koju ne znaju, nego su nastavljali filozofiranjem preko te granice. Pa slažem se sa vama, oče Antonije, recimo za vreme tog paganstva ili paganizma ili više Božje, kako god da ga nazovemo svejedno, ljudi, mnoge nisu mogli da definišu i da objasne mnoge pojave što se dešavaju u prirodi, mnoge stvari koje se dešavaju, pa su i izmišljali koje kakva božanstva i te pojave podvodili pod njih, pa su imali boga ovoga, boga onoga, boga ovoga, boga ovoga. Na kraju kad su došli, kako su dolazili do koji spoznaja i uzroka nekih pojava, tako je taj bog otpadao. Pravoslavlje smo objasnili jednom prilikom, čini mi se kada je bio tu njegovo preosveštenstvo vladika, rekao je da pravoslavlje u stvari način života. Ako mogu tako da se izrazim, odnosno da ponovim njegove reči. Dakle, ako uzmemo to da je pravoslavni način života, onda postoji taj neki bog ili sveta trojica i to nešto postoji. Nema šta, nešto postoji. Ja ne bi bio monah Srpske pravoslavne crkve ni 5 minuta da ja ne znam da Bog postoji, ja sam sa gitarijade u Zaječaru otišao u manastir. Rođen u komunističkoj porodici. I sada ostavljate to sve i odlazite tamo negdje da trenirate neku strogoću, neku pustinju i da se nešto tu podvizavate. Pa jel to može čovjek sam? Apsolutno ne. Jel može čovjek sam koji ima recimo, mislim ovo su bukvalno pravoslavno matematičke stvari, jer može čovjek sam koji ima rođenjem, znači u prirodi, potrebu za životom sa drugim polom, da se trenira sam i svojom voljom da dostigne do toga da to negira. Znači da to odbaci, da žive bez toga. Znači to je ta blagodat Božja koja nas dokle verujemo u istinu čuva. Znači i koja nam daje snage i koja ako smo dostojni posle daje da su i naše mrtve kosti, razumeš, i tela ostanu čudotvorna i nedeljiva. Znači i tako dalje. Ja se izvinjam zbog ovo što sam rekao nešto, naravno nisam mislio nešto, nego sam htio samo da dodam jednu reč nepotrebnu. Poštovani gledalci, sada ćemo pogledati jedan prilog. Naime, vidjet ćemo uvaženog i veoma poštovanog i cenjenog oca Jojila u njegovoj priči o Darwinovoj teoriji evolucije. Pa se naravno vraćamo ponovo u emisiju, a vi budite uz nas. Jednu vrlo kobnu grešku što su sad skoro Srbi napravili, to je užas. Grijeh koji je neoprostiv ni ovom ni onome svijetu. Jer je hula protiv Boga. Ministar prosvete Ljiljana Čolić htjede da skine sa Srba ljagu sa obraza srpskoga, koja 100 godina skoro kako sramoti ljudski rod. Tvar je tvorca, čovek odabrana, kaže Njegoš. Toliko su cijenjeni ljudi to Božje djelo da su oni odmah poslije Boga. Sveta Bogorodica je štjerka Joakim i Ane, a ona je odmah poslije Gospoda Isusa Hrista. Vidite kakvu visinu ima čovjek. A neprijatelji ljudskoga roda izmislili su kako smo mi postali od majmuna. Potplatili su nekoga nesrećnoga masona Darvina i on je napisao lažnu teoriju kako je nekakav majmun putovao, vidio nešto žuto gore, onu bananu, i razmišljao čitavog dana kako će da dokuči. Išao i mislio i naišao na neki štap, uhvatio ga u prednje šape i podigao se i nešto mu je krcnulo u leđa i postao čovjek od majmuna. Takvu teoriju ludu i tako glupu, to ne bi moglo da vjeruje ni dijete, ni niko, a ne da mi doktori nauka i profesori i vladari. Evo, nakon ovog priloga, šta reći da je gledalci, čuli ste šta kaže otac Jojil, koji će između ostalog biti jedan od govornika na promociji knjige Otkrovenje Njegoševo, viđenje tajne onog svijeta, pa izvolite da čujete oca Jojila i uživo. On je druželjubiv, pristupačan, moći ćete da se družite s njim i sigurno će vam odgovoriti na mnoge nedoumice koje se kod vas nalaze. Gospodine Mandiću, u kojoj ste fazi, ako mogu tako da se izrazim, i dokle je stigao pokret za kanonizaciju vladike Rada ili Njegoša? Čuo sam neke novosti koje su stigle iz inostranstva, nažalost, za nas druge, iako bratske države, ali sada, nažalost, inostranstvo. O čemu se radi? Veoma rado ću da odgovorim, samo minut, dva prije toga iniciran sam divnom besedom oca našega monaha Antonija o moštima i o njihovom čudodejstviju, pa samo da navedem jedan primjer koji malo ko zna, desio se pored hiljade drugih čudodejstvija svetog Ostroškog Vasilja, kroz kojega Gospod Presveta Trojica djeluju. Prije 200 godina došao jedan Turčin kukavac i kinjeći na svetoga Vasilja ugrize ga za kažiprst desne ruke. I kaže se, tu je dosta svjedoka bilo pored Kaluđera, Sveti Ostroški Vasilije je tu na licu mjesta svojom desnicom tako ga lasno udario da ga je usmrtio. To je odgovor za one koji ne znaju kako čovjek postaje svetitelj i kako mošti imaju nadprirodna svojstva i čudodejstvije. Pričali smo o njegovom preslačenju. Otac Jojil mi je lično pričao u kome on sadejstvuje i ustane i sjede, kako oni pružaju košulju. Desni rukav, on desnu ruku sam stavlja, kako lijevi rukav, lijevu ruku i tako dalje. To nikako čudo nije za Gospoda svemogućega, svedržitelja, tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. To su čak sitna čudesa, samo ne zna borcima, to izgleda čak nevjerovatno, a ne da im ne izgleda veoma veliko čudo. I još jedan događaj, uživo, otac Jojil dok je bio čuvar kivota Svetog Vasilija, ispričat ću nešto posebno, ne direktno čudo, jer o čudima Svetog Vasilija suvišno i pričati, jer onaj ko zna za njih i vjeruje, ko ima vjeru, on zna, a za nezaborce, za one pomračene uhom koji nemaju uši da čuju, oči da vide, to je da žalimo po Hristovoj riječi, oprosti im Gospode, ne znaju što čine. Poslao ovaj papa neke godine jednog kardinala svojega u Ostrog i otac Jojil veli jedno jutro poranio, kaže, vidim ispod Ostroške grede, kaže, ide predame kardinal. Ja velju, da nije sam umro, pa se pipam, kaže, po rukama sam na onom svijetu, dok se srećem kardinalovog kardinala dođe kod Svetoga Vasilija u Ostrog. Pozdravi me on, ja ništa, ja velim, jesi kršten ti? On se kaže, obratio na me, pa se malo osmijehnu, misli da se šalim, kako vidio da pitam ozbiljno, poče da se ljuti, ti ćeš mene pitati jesam je kršten. Ja kažem, nijesi, a nije ti ni papa kršten, jer ja znam kako je vaše krštenje. One kukavice i kukavci, đavoimani što dođu ovdje, pita im, je li krštena ova žena? Kažu, jeste. Ko je krstio? Fratar, ostavite se vi to krštenja, nego hoćete li da je krstimo u našu pravotačku, staru vjeru, pa da vidite kako će biti iscijeljena, evo pred ovim svetim Vasilijem, ovdje da vidite. Oćemo, vele oče, čini što god hoćeš, samo spašaj od ovoga zla. I kad kaže, je krštavamo, jer je to jedino krštenje koje se njemu zapisuje i prima, sve drugo je prelest, đavolja, to kaže skiči i virišti to maltero pada. Ali politika umješala svoje prste, pa da dovršim priču, nije prošlo 10 minuta, zvoni telefon oca Jojila. Kardinal se žalio u Vatikan, Vatikan je zvao nekoga, taj neko zove njega. A tiče svetoga lovčanskoga proroka vladike Njegoša, veoma kratko ću reći, a sveradosnu vijest koja bi mogla u stihovima da se kaže Gospod je dao da je sjeme njegovo se primilo i ako u narodu to zaživi, a jeste već zaživilo, zahtjev i pokret koji ćemo ubrzo formirati za kanonizaciju vladike Njegoša, nema toga ko će tome na put stati, je rekao otac Jojil. Ako je Bogu ugodno, podržat će presveta Bogorodica, a ona se vozdigla iznad svih sila nebeskih. Ona je čovjek na zemlji bila, ali se svoj upodobila toliko da iznad svih sila nebeskih do Svete Trojice sa desne strane Sina svojega, Spasitelja, stvoritelja i spasitelja i sudije našega Gospoda Hrista. Pa bi se to moglo sročiti ovako, ovo što slijedi. Sva se crna vozbudila gora jer se Njegoš posvetiti mora. Ne na nebu, on je posvećen na nebu to. Još dok je bio na zemlji, Gospod je njega vozdizao gore i zato je ta sveta desnica posvećena vidjevši čudesa neviđena otkrovenje. Zato i nosim moje dijelo pravoslavno naslov Otkrovenje Njegoševo, to što je Njegoš vidio i zapisao svojom desnicom, a prorok Sveti Petar Cetinjski, njegov prethodnik iz Kuće Petrovića, je to kao jedno od glavnih proročanstava svojih brojnih koja sva ostvarila rekao i za mene doći će onaj koji će se po peru proslaviti u cijelom svijetu, a Sveti Petar Cetinjski je iz prvoga reda svetitelja, od 17 svetitelja do Hrista Boga i Bogomajke kojem se molimo za isceljenje od svih bolesti i za izbavljenje od svih zala i iskušenja. On nije mogao promašiti ni omanuti, svako se njegovo proročanstvo ostvarilo, pa i to, ali svijet nije shvatio šta znači proslaviti se po peru, pa ćemo zato, ako Bog da, mošti Njegoševe, otac Jojil radostan. I neki dan me pitao, hoćeš da ja trčim na Cetinje, tražim mošti Njegoševe, rekao, oče, malo kasnije kad dođe za to vrijeme, zajedno ćemo, ako Bog da, nego prvo da idemo redom. Hvala, gospodine Mandiću. Oče Antonije, htio bih vas da pitam nešto. Vi ste, evo, rekli smo to, dragi gledalci, upravo se navršava 15 godina otkako se otac Antonije zamonašio. Ako se to može, ako ja ne pogrešim, pravoslavnu terminologiju da se čestita ili da se poželi sreća ili ne znam kako se to kaže. U svakom slučaju želim vam svako dobro i Bog vam pomogao u vašim namjerama. Ne s toga što smo mi negostoljubivi, već s toga što se oni plaše bilo koje razobličujuće reči. Proglasili su nas preko svojih medija, jer naših nema, zilotima, fanaticima, mantijašima. Znam da će sačekati da prođe 10 do 15 dana od posta i da će ući u proceduru da me razmonaše. I sad upravo ono što ste malo pregovorili, ali monaštvo je pre svega zavet Bogu, da ću živjeti u devstvu, u nesticanju bilo kakvih prihoda i poslušanju duhovniku i crkvenom učenju, a ne samo nadležnim ljudima u vrhu crkve. Ja mogu da budem monah i u manastiru, i u šumi, i u nekoj dnevnoj sobi. Znam šta je i tako dalje, da ne štitam sad vaš intervju. Rekao ste malo pre da ste sa gitarijade u Zaječaru otišli i da ste se zamonašili. Kakav je za naše gledalce da opišete život monaha? Kako monah provodi svoj život, osim naravno u molitvi i u tom svom pravoslavnom životu? Načinu života? Reći ću vam i to, ali pošto ste krenuli sa čitanjem ovih teksta po redu, pa bi se... Izvolite samo, izvolite. Što je moj brat rekao prethodno. Želeći iskreno i čista srca kanonizaciju svetoga našega Petra Njegoša. Pre neki dan smo svedoci da je kanonizovan Avva Justin Ćelijski i Sveti Simeon Dajbapski. Ima puno, većina naroda pravoslavnog pobožnog je za to, ali se ja bojim da pojedini ti koji su osjetljivi na svaku razobličujuću reč, koji su i ovu kanonizaciju ispolitizovali u crkvi, bojim se da opet nešto ne zloupotrebe i sa Svetim Njegošem. Jer bukvalno pre neki dan se kanonizuje Avva Justin, znači ozvaničava se u cijeloj crkvi vaseljenskoj i pravoslavnoj svetiteljem od strane Srpske pravoslavne crkve, a ništa se njegovo ne poštuje. Znači izbacuje se njegova sveta dogmatika koja je u ostalim pravoslavnim pomesnim crkvama glavno štivo na fakultetima. Izbačena je pre fakulteta bogoslovskog pre 10 godina. Uvodi se nešto novatorsko, nešto ekumenističko, nešto zizjulovsko, to je taj neki Zizjulas koji je grčki novi zabluđeni teolog. Znači, ne daj Bože da se to desi i sa Njegošem. Znači, to je jedan vrhunac licemerija, stvarno licemerija. Da kanonizujete, to je više liči na papsko proglašavanje nekoga svetim i blažem. Ne pita se Avva Justin da li je vreme. Pravoslavna crkva je pobožna. Kad svetitelj ukaže viđenjima i čudima da on hoće, tada. A ovakva proglašavanja kad kome padne na pamet? Avva Justin je naravno svet i sa proglašenjem i bez proglašenja. I narod ga štuje i poštuje na grobu odavno. Avva Justina i dešavaju se mnoga čudesa. Nije to pitanje. Nego je problem u tome što ga kanonizuju sada kada su u ultra pripremanju dolaska pape, smenjivanju sa trona najposlušnijeg čada Avve Justina, vladike Artemije. Od svih njih. Znači, sve to svoja zlodela koja su sada pripremili, nešto odradili, nešto im je još u planu, hoće da pokriju sa navodnom pravoslavnošću kanonizacija tipa papskih kanonizacija proglašavanja za blaženih ili ne znam šta. Što se tiče monaštva, svaki episkop je iz monaških redova, znači nekada je bio monah i monaštvo je služenje Bogu. Monaštvo, Gospod je rekao, ne možete prići k meni ako vas ne privuče Otac mojih nebeskih. Ako nemate uši da čujete, ne možete čuti. Kakve uši? Uši smirene, uši, kako da kažem... Razuma, duhovni oči. Ne samo to, nego uši dobre volje, kako da kažem, smirene, okrenute ka bogosluženju. Ako to imate, dobijate taj priziv, dobijate tu blagodat koja nas nosi u manastirima kroz te teškoće monaškog života. Znači, te teškoće vama izgledaju mnogo strašne s polja, a unutra mi imamo tu gorivo od Gospoda, tu blagodat koja nas nosi kroz sve to da mi to i ne osjećamo. Iako izgleda strašno. I sada, svaki monah daje zavete poslušanja, daje zavete življenja u devstvu, Gospoda radi i sve Gospoda radi. A ne sabora radi, patrijarha radi ili ne znam koga radi, pa sada oni mene razmonašavaju iako ja to ne želim, iako nemaju uopšte kanonsko pravo da to urade. I treća stvar, menjaju moga, znači vladiku koji je upravo bio najvrlinski monah. Jedan od jedinih u saboru, gotovo, koji je stvarno prošao dugi život u manastiru, koji je kao doktor teologije došao u Crnu reku, u pustinju i 13 godina proveo u crnorečkoj pustinji. Mnogi od njih su prošli kroz monaštvo u nekim polugradskim uslovima, gradskim monastirima, nisu prošli to kroz tu post i molitvu i to odricanje od svih nekih osnovnih pomagala ovoga sveta u življenju i tako dalje. I sada ide ta priča debeovska gde su režimska, koja po svim medijima jednoga od najvrlinskih episkopa u Srpskoj pravoslavnoj crkvi proglasiše za lopova i proglasiše za raskolnika. A sam vladika Artemije pre mjesec dana je napisao pismo saboru koje je objavljeno, koje više niko neće da objavi. Objavljeno u nekim malim novinama. Znači, gde on kaže, braćo arhijereji, godinama sam vam postavljao pitanja u saboru, predlagao moguća rješenja, razne primjedbe vam davao. Kaže, za 20 godina mojih pisanja i pitanja vašega, u poslušnosti pitanja, nikada me niste udostojili odgovora. Samo je bio prezir, pretnje, optužbe i klevete. I sad završno uz pomoć države ova takva stravična kleveta da nama je smiješno stvarno. 1/3 celokupnog srpskog monaštva je došla kod vladike Artemija zbog te njegove pravednosti, pravdoljubivosti, te svetačke naivnosti. Sada njega nama dole 200 monaha hoće da neko predstavi kao lopova. Pa to je smiješno. Pa mi da smo nešto tako osjetili, pa ja ne znam, pa svi bi se razbežali do sada od njega, muka bi nam bilo od toga, da takvu prevaru da vidimo. Znači, nenormalna stvar. I druga stvar, da on koji je celo ovo vreme trpeo raskolničko delovanje gospodina Irineja koji menja, raskolnik je onaj koji menja učenje crkve, a ne onaj koji svedoči istinu. I ćuti i trpi tu. I sad pazite, onoga ko ćuti i trpi i povremeno im kaže šta nije u redu, oni hoće da izbace da bi jedinstveno celu Srbiju gurnuli kod pape. I u ekumenizam, to je ista pesma. Vidite, oče Antonije, više protesta je bilo protiv dolaska pape u Srbiju. Pa recimo na drugom protestu protiv dolaska pape bio je među nama prisutan upokojeni patrijarh Pavle. On je izašao da vas zamoli da se raziđete jer vi ste i tada protestovali. Vi ste tada rekli da ćete se razići posle 2 sata ćutanja u znak protesta i to je sve. Međutim, nije bilo nikakvog ređanja, nije bilo tu ništa. Međutim, vi ste bili optuženi od strane nekih da ste tom prilikom vređali patrijarha Pavla i ovdje dosta piše o tome da ne bih čitao. Da li je tu bilo nekih neugodnih situacija? I drugi deo pitanja, ovdje smo vidjeli da ste bili u Crnoj reci. Vidjeli smo na raznim medijima neke postupke koji baš ne mogu da dovedemo u neki sklad ili u neke odnose pravoslavne crkve prema bilo kome. Vidjeli smo te nemila dešavanja, vaspitne mere, da ih tako nazovem i tako. Da li imate nekih spoznaja šta se dešavalo u Crnoj reci i kakve su to pokušaji da se vama nametne da ste vređali patrijarha Pavla? Znate šta, tajne službe koje vršljaju po Srbiji, koje Tito ima najjače tajne službe u Evropi, to sada da ispovedate istinu, pa to treba stvarno da narod živi u pokajanju, da se dese nekakve nevolje, nekakve gladi, pa da se zapitaju, da narod počne sam da traže istinu. Znači, ovako je ovo serviranje medijsko ovakvih laži, to je domen. Jednostavno, zbog greha naših smo dospjeli do ovoga vremena u kome, što kaže sveti car David u psaltiru, laži govoraše svaki sused u svome. Bukvalno, svesno ili nesvesno. I sad pazite, navodna tuča između monaha u Gračanici. Sve pripremljeno, sve namešteno. Vi se dovodite u kontekst i pominjete se i oko ovog incidenta monaha u Gračanici, i oko Crne reke, i oko ovih protesta protiv dolaska pape. Svugde se nekako vi dovodite u kontekst, preko medija. Mislim, sada ja da se pravdam preko medija ne pada. Ne, nisam to ni mislio. Na kraj pameti mi ne pada, nego jednostavno kad oni reše da te nečim etiketiraju, oni će to da urade na 100 glavnih medija i ti posle moraš da ideš po ovakvim, mislim, neće da vas omalovažim, ali malim jedno 500 emisija, ja treba na jednu njihovu izjavu na RTS-u, meni treba 500 emisija da nešto toga demate. Znači, nameštena tuča između monaha je klasičan projekat DBA, gde je potureno 4, znači prvo nam je rečeno da je vladika Artemije napadnut, znači, to je jedan savršeno dobar rad DBA. Znači, ti kuvari, naši kuvari, koji su monasi, koji su kuvali uz vladiku, oni su, njima su non stop govorili, sad će da vas napadnu, sad će da vas napadnu, zovite u pomoć. I onda su oni zvali sve manastire u pomoć. I mi smo čuli da će vladiku da napadnu i mi smo došli na 70 iz raznih manastira. I sada, a nama su gurnuli na dolaznu kapiju 4 dečanska monaha koji sikću na nas, tako su se verovatno dogovorili, a iza ta 4 monaha u ogromnom tunelčiću, znači na tom ulazu, oni su se izbačeni napolje da bi došlo do kontakta monaha i monaha, a u tunelčiću stoji 15 specijalaca. Znači, da su specijalci, znam opet jer sam 2 dana pre toga zvao jednog oca sveštenika u Beograd koji je jako dobar sa svima vladikama i on meni kaže, Antonije, znaš šta ima novo? Ja rekao šta? Kaže, sad je vladika Grigorije iz Hercegovine poslao 3 telohranitelja za zaštitu kao vladike Atanasija, koji je kidnapovo Artemije, znači nema od čega da ga štiti, niti i kodira, oni nas kidnapuju. Očigledno i scenirano. Da, iscenirano skroz, tako da jednostavno, i kaže, stigli su u Beograd, oče, jel možeš ti da ih prebaciš do Gračanice? A on zovne vladiku Artemija i pita ga da li da doteram vladiku Artemija, mu kaže, pobogu dete, ja sam ovde zarobljena, ne oni, šta imaš njih, od čega njih da braniš? I tako da vam kažem, vladika Teodosije, koji je zajedno sa DB-om to odradio, on je... Kada mi nismo mogli tu da prođemo i kada je došlo do te ideje da mi njih povučemo, ja sam prvi počeo i rekao sam, braćo, nećemo se tući, ali dajte, ne date mi da uđemo u Gračanicu, pa nije vaša Gračanica. Hoću da vidim Artemija, nemate pravo, niste vi policija ovdje, ovdje nema. Nije bilo policije na Kosovu, pa su monasi odglumili policiju. I na kraju, kad smo videli, svi ostali ulazi su bili slobodni, tako da nisi jednostavno nameštene kamere RTS-a, malo ubrzan snimak. Znači, to je profesionalno. I šta hoću da vam kažem? Ja prvi dolazim do vladike Teodosija koji se nije susreo sa svojim monasima, ovim koji su bili ispred i ne zna šta je tačno bilo. Prvo što mi on govori, kaže, što ste tukli moje monahe i ovo će se dodatno pripisati vladici Artemiju. Same te reči govore da on čovjek uopšte sve je pripremljeno samo da bi se još nešto pripisalo vladici Artemiju. Već viđeno, scenario, režija, gotova, sve. Još nešto samo da vam kažem. Znači, kad smo kod vladike Artemija, njega smenjuju juče glasanjem nekim 21, 15, 14, 12, nije bitno uopšte to glasanje, kažem vam, čim je glasanje u Saboru vidi se da tu nešto nije u redu. Glasaju ga, a vladika Grigorije, ovaj pravoslavni fudbaler, tako reći, odlazi u 6 sati sa Sabora, igra fudbal na Kalemegdanu sa Đokovićem, Divcem, ne znam još s kime, vraća se ponovo u Saboru 7 sati i 15 da glasa za smenu vladike Artemije. Izlazi napolje. Saslušajte me. Izlazi napolje posle svega toga. Kad su već smenili. Došao sam da glasa Znoja, valjda, ne znam, sav je bio razbarušen. I jedan naš hrišćanin mu kaže, vladiko, jel možemo da se slikamo s vama sa fudbalskom loptom? A on njemu kaže, pomoli, brate, kako se zoveš? I ovaj mu reče kako se zove. Kaže, brate, pomoli se ti za mene. A on mu kaže, pomoli se i ti za brata tvoga Artemija. I ja sam samo poslije toga video Grigorija kako je kao luja i nervozan prolete pored nas. Znači, ne znam... Znači, jednostavno, takve stvari u crkvi, odsecanje glava, znači, nekome sa ljubavlju, sa smehom, sa nekim modernim življenjem, razumijete, to je katolički duh koji polako ulazi kod nas, teli mi to, valjda sa tim mnogo velikom ljubavlju u druženju, polako im prelazi i tehnika njihova. Hvala, oče Antonije. Poštovani gledalci, ostalo je još mnogo nepostavljenih pitanja. Imam uvaženom gostu, ocu Antoniju Davidoviću. monahu Antoniju Davidoviću i mom drugom uvaženom gostu, gospodinu Stojanu Mandiću, autoru knjige Otkrovenje Njegoševo i viđenje tajni onog svijeta. Kao što rekoh, možete naručiti na telefone koje ste imali prilike vidjeti na našim ekranima. Svi ste pozvani na ovu manifestaciju, odnosno prezentaciju knjige. Nažalost, naše vreme je isteklo. Meni ostaje samo da se ocu Antoniju, monahu Antoniju Davidoviću, najiskrenije zahvalim što je odvojio svoje slobodno vreme. Mnogo vam hvala što ste bili naš gost. Gospodine Mandiću, hvala vam što ste bili naš gost, praktično gost domaćin. Bogu slava i hvala, koji je prstom svojim poslao nam ovako krasnog angela u ljudskom tijelu, jer monasi treba da su angeli u ljudskom tijelu, dok ne pogreše. Za našeg svetog vladiku Atanasija do pre 15 godina mogli smo da mu pevamo tropare kao s najvećem pravoslavnom teologu, ali Gospod je rekao ko pretrpi do kraja, taj će se spasiti. Prema tome, neka Gospod da ono što sada ispovedamo i propovedamo, ono učenje svetih otaca da sačuvamo do kraja, jer samo taj koji sačuva do kraja će se spasiti. I Juda je bio apostol dok na kraju nije postao Jud. I ovo bi bile najadekvatnije reči za završetak ove emisije. Poštovani gledalci, ostajte u zdravlju i naravno uz vašu dugu. Gledali se u zdravlju. Prijatno. Нетварное сияние, радуйся, невесто неневестная, веков девичьих радости и ангелов превышая, радуйся, невесто.